trebali smo iz temelja kreirati novi digitalni brend i domaćem tržištu predstaviti potpuno digitalno osiguranje. Iako su se kupovne navike uvelike promijenile, industrija osiguranja u Hrvatskoj još uvijek nije istinski započela proces digitalizacije. Sve do sada, u samo 10 mjeseci, kroz startup pristup, stvorili smo Lako, prvo 100% digitalno osiguranje u Hrvatskoj. Osiguranje vozila prvi je proizvod s kojim je Lako izašao na tržište. Riješili smo se papirologije i poslovnice zamijenili webom i aplikacijom, te kreirali proizvod koji poštuje vrijeme i navike suvremenih korisnika. Uz obvezno, prvi smo omogućili potpuno digitalnu kupovinu kasko osiguranja. Korisnici sada do police stižu u samo nekoliko minuta, bez agenta ili odlaska u poslovnicu. Još je zanimljivije da smo u potpunosti digitalizirali proces prijave i obrade štete, pa ona može biti riješena već u roku 24 sata. Bilo nam je važno da korisnik zaista bude u prvom planu, pa smo pokrenuli program Manje voziš, manje plaćaš, kako bi onima koji manje voze omogućili da putem Lako aplikacije smanje cijenu svoje police. Svjesni da osiguranje nije proizvod koji se koristi aktivno i svakodnevno, osmislili smo i Lako Prevent, zabavan engagement program baziran na tehnološkim rješenjima i gamifikaciji, čiji je cilj poticati korisnike na odgovornost, a sve kako bi se spriječile nezgode. Posebnu pažnju posvetili smo maksimalnom pojednostavljenju svih procesa, a korisnika vodimo kroz svaki korak transparentno i uz jasnu uputu. Jednostavno, intuitivno i moderno sučelje Lako weba i aplikacije, kao i prijateljski tone of voice novog brenda, pravo je osvježenje u industriji osiguranja. U samo 4 mjeseca ostvarili smo sjajne rezultate. Prodajni cilj za 2020. premašen je za 50%, mjesec i pol dana nakon lansiranja. U recenzijama medija Lako je proglašen tek inovacijom godine. Croatia osiguranje smještena je među kompanije Early Adoptere, a Lako aplikacija bila je u top 5 financijskih appova na App Store-u i Google Playu. Gotovo svi KPI-evi su premašeni.